Baka Milka i dida Zvonko Gvardiol, bili smo presretni, baš kao i on, odmah je zvao nakon utakmice i samo se smijao i smijao. Uspavani Novigrad kraj Zadra noćas nije spavao, kad smo vidjeli koliko je bio dobar, to je bila erupcija sreće i veselja, nema tko nije zvao, kaže baka Milka. Uvijek je bio pun energije, u kuću nije ulazio nego uklizavao, dodaje dida Zvonko. Svaki slobodni trenutak unuk Joško je skupa s ostatkom obitelji u Novigradu, uvijek su tu i dolaze svi, mi smo takva obitelj, objašnjava baka Milka. Uhićen Ivan Božić na policiji se branio šutnjom, to planira i kod državnog tužitelja, rekao je Mladićev odvjetnik Vinko Gulišija i dodao. On se ponaša normalno, nije se žalio na postupanje policije. Božić je uhićen u četvrtak oko 16:40 na samom rubu Solina u neuglednoj zelenilom obrasloj prizemnici. Projektom Nestali 24 sata želi pronaći odgovore o sudbinama nestalih ljudi u Domovinskom ratu. Ova knjiga natopljena je tugom, boli i čežnjom te podsjetnik na sva zla koja su zadesila brojne obitelji, rekla je Romana Bilešić, jedna od autorica nove knjige Nestali 3 na njenoj promociji. U ovih 6 godina serijala desetero naših sugovornika pronašlo i dostojno pokopalo svoje najmilije, dodao je glavni urednik 24 sata Ivan Bučak.